unikatna osobina žrtava narcisa. Ono što sam primijetila kod svih, žrtve narcisa su servilni ljudi, servilne osobe. Oni su uvijek nekako na usluzi, uvijek su spremne pomoći. U biti, kada osoba nije previše servilna, ja zapravo bivam skeptična je li ta osoba žrtva narcisa ili je zapravo nešto drugo posrijedi. Šta se tu događa? Servilna osoba dopusti manipulacije narcisa iz neke svoje pretjerane pristojnosti, pretjerane uviđavnosti, a narcis to eksploatira. Jer osoba koja nema narcisoidni poremećaj, toj osobi smeta pretjerana servilnost zato što se osjeća dužnom uzvratiti i to jako brzo biva naporno. Narcis, obzirom da nema savjest, ne osjeća se dužan to uzvratiti, nego naprotiv smatra da sve to zaslužuje i eksploatira tu servilnost. I tu se stvori ta toksična dinamika odnosa koji se samo produbljuje.